Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za medije na kojoj ćemo prezentirati, odnosno predstaviti listu za gradsku skupštinu koalicije, zeleno-lijeve koalicije, koalicije Možemo, Zagreb i naš, Nova ljevica, zelena alternativa ORAH i za grad. Naime, ovo je lista, naša lista za gradsku skupštinu, ima 47 ljudi, 24 žene i 23 muškarca. Složena je kao i sve naše liste za sve izbore na koje smo izašli po ZIP modelu. Tako da će se sigurno, znači neće se moći dogoditi da na kraju nemamo podjednak broj muškaraca i žena u samoj skupštini. Znači to će sigurno biti slučaj budući da je sama lista složena po ZIP modelu i tako smo listu po ZIP modelu imali i prije 4 godine. Glas je bitan i svaki glas može na kraju biti presudan da uspijemo sastaviti većinu, stabilnu većinu u gradskoj skupštini. Dakle, vrijeme je da Zagreb konačno postane grad koji je socijalno siguran, uključiv i pravedan za sve njegove stanovnike, od djetinjstva do starosti. U tom smislu, gradska skupština će biti mjesto gdje ćemo donositi odluke kojima će se svakom zagrebačkom djetetu omogućiti u svakom kvartu dostupan javno financiran predškolski odgoj. Postati će mjesto gdje će se donositi odluke kojima će se konačno poboljšati skrb za starije osobe. Kroz proširenje mreže domove za starije i nemoćne, ne znam da li znate, da li ste uhvatili tu informaciju, u 20 godina nije izgrađen niti jedan gradski dom za starije i nemoćne osobe, već 20 godina. Doista, pozivam još jednom građane da 16. svibnja izađu na izbore i doista, posebice kad je riječ o gradskoj skupštini, jer se glasa i za gradonačelnika i za gradsku skupštinu, svaki, ali apsolutno svaki glas je bitan.